veliku suradnju, odnosno nastavku suradnje odvođača sportske opreme Jako i nogometnog kluba Široki Brijeg. Malo smo se raspričali prije o derbiju Širokog i Zrinskog. Nama je sada gospodin Stanko Gojev, zastupnik Jaka za Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, Dragan Prudov, tajnik nogometnog kluba Široki Brijeg, i potpisati ovaj ugovor. Obratio vam se kratko sa činjenicom dvije, a vi ako budete imali pitanje, naravno gospodin će vam biti u susreti i govoriti. Evo, prvo ćemo potpisati, prvo da ne pričamo, da ne potpišemo. Ako vi budete imali pitanje, da pišete, da ja ne smetam. Pečat ćemo kasnije, da ne mislite da je. Gdje je pečat? Možete vidjeti. Hvala. Drago mu je malo stavati. Ja ću reći da mi je posebna čast i zadovoljstvo što smo sa Širokim Brijegom produžili suradnju. U kratkim trkama ta suradnja je već više godina traje i iz razloga toga što je bilo obostrano zadovoljstvo suradnje je taj nastavak i dalje ugovoren. Mogu reći da tvrtka Jako je njemački proizvođač sportske opreme koji je trenutno u Bundeslizi, ima tri kluba. To je Augsburg, Hannover 96 i Eintracht Frankfurt. I u ovome trenutku mogu reći, evo, za vas ovdje, za medije, jedna ekskluzivna vijest da je tvrtka Jako sklopila i novi dvogodišnji ugovor sa nogometnim klubom Rijekom u Hrvatskoj. A u Hrvatskoj uz Rijeku imamo još nogometni klub Split, Osijek, Cibaliju i veći, veliki broj drugoligaških i četvrtoligaških klubova. Evo, meni je, kažem, zadovoljstvo i drago mi je da smo nastavili suradnju i jednostavno smatramo da je Široki Brijeg klub koji ima kvalitetu, koji je organizacijski apsolutno zaslužio da s nama kao sa zastupnikom njemačke tvrtke Jako sklopi još jednu ugovor. Hvala lijepa. Ništa, ja ću se isto zahvaliti Jako Sportu što su pozvali nam partnera za produženje ovog ugovora. Zadovoljstvo je sigurno obostrano. Naši rezultati su sigurno došli do izražaja i da je tvrtka Jako prepoznala to. Ja se nadam da ćemo ovaj ugovor, da neće biti, kako se kaže, jedino produženje, da će ovo biti dugogodišnja suradnja. Još jednom zahvaljujem ime nogometnog kluba Široki Brijeg i nadamo se da ćemo ispuniti očekivanja također koje je Jako, tvrtka Jako Sport ima od nogometnog kluba. Evo, ja još mogu jedino napomenuti, oprostite, mogu napomenuti da vrijednost na godišnjoj razini ugovora je od 150.000 maraka, tako da apsolutno na neki način smatramo da u tom sponzorstvu i toj opremi nogometni klub Široki Brijeg ima apsolutno kvalitetnu podršku u svemu što se tiče opreme od tvrtke Jako Sport. Dobro, imam pošto da se pitati gospodinu. Ako nema, to je bilo to. Hvala lijepa. Hvala lijepa.